dobit ćete pličku liniju. Sve, inače, pitanje prakse, znači mora biti jednaki broj čavlića da bi se to moglo i napraviti. To je znači kad povlačimo ravne linije, a onda ćemo u jednom od sljedećih videa pokazati kako radimo kad imamo neke kružne formate, odnosno krug, i kako onda sve pletemo. Evo, za sada ovako, možete se vježbati, znači, uzmite, evo, po 10 cm, 15 koliko vam bude, označite ih na jednake dijelove, da to ukratko ponovimo, za ovaj prvi video, znači, treba vam olovka, papir, ravnovo, trokut, i spajamo, znači ako je ovo početak, ovdje će biti kraj. Krećemo od početka i spajamo ne na ovaj zajednički, nego prvi do njega. I tako svaki sljedeći. Ovo dijelo je opuštajuće, ne moraš baš previše razmišljati, samo povlačite linije. Normalno morate biti precizni. Ovo je sada samo u prilike da vidite kako to izgleda. I možda mogu još za danas pokazati, znači uzeli smo dvije linije koje su stavljene pod nekim kutom V. Sad ćemo ovdje napraviti liniju. S obzirom da smo ovdje imali 10, onda ćemo staviti ovdje liniju 10. Obično je to sve vezano uz neku simetriju, mada ne mora biti. Evo 10 i još 10. Pa je ta linija sveukupno 20 cm. Kako pletemo? Možemo početi odavdje ili odavdje. Evo ja ću krenuti odavdje, znači ne na ovu prvu, nego na koja je zajednička, nego na sljedeću. Vraćamo se na drugu. Na treću. Na četvrtu, petu, šestu, sedam, i ovo je dalje. I sad smo dobili opet parabolu, ali je malo rastegnuta. Evo, toliko za sada. Vidimo se u sljedećem videu gdje ću pokazati kako radimo sa kružnicom. Evo, ovo je jedan tipičan primjer kako napraviti sliku sa string artom. Znači, uzeli smo drvenu podlogu, iscrtali sa linijama, linija su jednake veličine, ono što ćemo spajati, znači ova i ova. Ova i ova, ova i ova, ova i ova. I dobijemo ovaj dio koji je ovdje u crvenoj boji. Isto tako smo napravili sljedeće i dobili u žutoj boji. Ili na kraju ovaj koji smo dobili u bijeloj boji. Jednostavno pletemo. Znači krenemo odavdje i idemo na prvi, ne zajednički, nego ovaj prvi koji je slobodan, vraćamo se na drugu, drugi čavlić, pa idemo sljedeći i tako sve dok ne završimo ovdje. Ovdje ne moramo vezati, nego možemo nastaviti, znači odavdje, rekli smo idemo na ne ovaj koji je zajednički, nego prvi slobodan, vraćamo se na drugi i završavamo ovdje. Možemo nastaviti, spajati sa sljedećom linijom, završit ćemo tu i na kraju doći i završiti ovdje i dobit ćemo znači, ovo što smo ispredili sa crvenom bojom. Preko toga smo krenuli sa žutom, po istom principu.
od prvog čavlića ide na prvi, ne zajednički, nego prvi slobodan, vraćamo se na drugi i tako redom, dok ne završimo tu, a odavde nastavljamo isti postupak dalje i dobit ćemo ovu parabolu. Evo, toliko za sada. Pokazat ćemo vam inače još neke slike koje su ispletene ovom tehnikom. Ovdje smo imali prvo u ljubičastoj boji, onda smo spajali ovu liniju i ovu i dobili smo ovo što vidite u bijeloj boji. Zatim smo spajali odavdje s ovom linijom i dobili smo još ove male detalje. Mogućnosti su velike, mogli smo spajati ovu liniju i ovu i dobili bi više manje kao neki križ. Mogli smo spajati ovu i ovu. Probajte, istražujte.